Sazvao sam sadašnju konferenciju radi zabrinosti o kako funkcionira sigurnosni sustav u Hrvatskoj i mislim da analitika i prikupljanje podataka da nije na zavidnoj razini, to ću dokazati danas u ovoj raspravi. U kakvom izlaganju, jer ovi informacije svakodnevno utječu na političku situaciju na današnjice. Jesmo li, je li Hrvatska dorasla tim izazovima, jer vodi se jedan novi oblik psihološkog rata, metode, širenje itd. Dobili ste ovo, prva strana bavi se sa APIS-om, u drugoj strani ću govoriti o radu KOS-a u Hrvatskoj, treći psihološki rat koji se danas vodi u Hrvatskoj. Evo, APIS, DOO, pruža spektar usluga, poreznoj upravi, carinskoj upravi, ima registar birača, objava obradu izbornih rezultata, te usluge za niz ministarstava. Tijekom 2015. kad je SDP bio na vlasti, raspisan je natječaj za pohranu i obradu informatičkih podataka, izabrana je firma SECO. Matica izabrane firme nalazi se u Beogradu, a izabrana je tek ćer. Odgovorni su pojedinci obavijestili se SOA-u. Prema tome, sve pa izborni rezultati obrađuju se u Beogradu. Sva obrada podataka je u Beogradu. Njima je sve dostupno. Pošto je to 49% te tvrtke je u vlasništvu grada Zagreba, a 51% je državno, mene zanima kakav je odgovor SOA-e na to pitanje i kakve su sigurnosne ove ugroze za Hrvatsku po tom pitanju, koji datira iz 19.10.1994. godine. Taj dokument, to izvještaj, potpisao načelnik operativno-obavještajnog centra iz Tuzle, Amir Hrstić, koji je visoki časnik armije Bosne i Hercegovine. Ja sam pokazao samo dio tog dokumenta koji dokazuje da je KOS bio aktivan u Hrvatskoj. U toj akciji, pojedinačnoj akciji, imam dokumente ovdje. Ta krtica koja je došla u Hrvatsku, povezio se s jednim hrvatskim časnikom, visokim časnikom Hrvatske vojske. I taj hrvatski časnik koji je predao mu je sve dokumente vezano za nabavu oružja u Hrvatskoj itd. I on danas u mirovini gdje se još nalazi u Hrvatskoj. Ima još takvih krtica koji su radili, koji su infiltrirali Hrvatsko vijeće obrane.